Gradonačelnik grada Opatije Ivo Dujmić sa svojim zamjenicima, pročelnikom za financije Danijelom Jermanom, direktorom parkova i članom udruge ljubitelja kamelija Željkom Mikulandrom, direktoricom turističke zajednice grada Opatije i također članicom udruge Jasnom Doričić-Sanković, te predstavnicom Rotary kluba Opatija Elizabetom Mikalj, održao je danas konferenciju za medije radi demantiranja medijskog prozivanja gospodina Urbana vezano uz kamelije. Obzirom da je presica bila neuobičajeno duga i da je službeno priopćenje koje je dao grad Opatija Podulje, a za potpuno razumijevanje ovog slučaja bilo bi potrebno napraviti prilog koji bi izašao iz vremenskih okvira video vijesti, odlučili smo se prenesti vam dio atmosfere sa presice uz tekst koji je službeno priopćenje objavljeno na portalu grada Opatije. Sporne kamelije zasađene su još u listopadu 2008. godine prema izjavi iz uprave parkova, dakle 7 mjeseci prije nego što sam preuzeo dužnost gradonačelnika, rekao je gradonačelnik. Na sastanku sa gospodinom Urbanom doznao sam da te kamelije nisu nikad plaćene udruzi ljubitelja kamelija. Tada sam mu rekao da nemam namjeru utjerivati dugove koje potražuju druge pravne osobe, jer to nije posao grada niti gradonačelnika. Navodni dug grada Zagreba trebao je utjerivati onaj tko je vodio pregovore i dogovorio. U nastavku je gospodin Danijel Jerman objasnio da je grad Opatija temeljem zahtjeva udruge na njen žiro račun doznačio traženi iznos za namjene i u okviru proračuna. Radi se o čisto tehničkom postupku prilikom knjiženja i planiranja proračuna. Opatijski parkovi su pod zaštitom i zato sam dao nalog da eksperti krajobraza naprave stručnu studiju za sadnju kamelija, rekao je gradonačelnik. Više o toj temi govorio je direktor parkova gospodin Željko Mikulandra. I na kraju završimo ovaj kratki osvrt sa riječima gospođe Marine Gašparić, da do svega ovoga nije trebalo doći, da je bilo samo malo dobre volje.